150. jadranski derbi, Rijeka Hajduk, na kraju 1-1. Jako je Rijeka bila bolja ekipa kroz cijelu utakmicu, imali ste nekoliko prilika, to je sjajan pogodak, na kraju ipak nije bilo suđeno za 3 boda. Pa je, dali smo sve od sebe, danas jednostavno lopta je, nije nas slušala koliko bi trebala, ali na kraju po meni nezaslužen, neriješen ishod, ali ništa, četvrtak je nova utakmica, moramo se okrenuti Europskoj ligi i to na najbolji način završiti. Odlična atmosfera, puno ljudi, pun stadion. Pa sigurno, ovdje uvijek super za igrat, vrhunska atmosfera. Žao nam je naravno zbog te propuštena 2 boda. Trebali smo, kažem, pobijediti, ali eto, to je nogomet i moramo izaći iz ovog još jače. Spomenuo si sam četvrtak, dolazi Sarpsborg, još jedan veliki ogled, zanimljiv ogled. Traži se plasman u play-off Europske lige, kako su tvoje očekivanja? Svi očekujemo da ćemo pobijediti, ali sad treba se odmoriti dobro, pripremiti i psihički i fizički za tu utakmicu i odraditi na najbolji mogući način. Puno hvala.